Na gradskom vijeću koje se planira održati 13. srpnja, znači u srijedu s početkom u 14 sati, imamo nekoliko važnih točaka za naše građane. Prva koju bi svakako istakao je informacija koja se odnosi na prijedlog stručne podloge za izmjenu prostorno-planske dokumentacije. Znači, prijedlog ide u smjeru da smjestimo reciklažno dvorište za građevinski otpad, kompostanu i sklonište za životinje. Ono što je dosta bitno naglasiti, postoji zakonska obveza koja govori da se na području jedinice lokalne samouprave mora biti građevinsko reciklažno dvorište. Po tom pitanju grad Opatija je već dobio određene sankcije i ima rokove do kada to mora izvršiti. I krenuli smo na najbolji mogući način koji možemo obaviti takvu jednu priču. Angažirali smo stručnu tvrtku koja je izradila stručnu podlogu usklađenu sa zakonskim rješenjima i predložila 6 lokacija. Ono što je bitno i što naglašavam, na ovom gradskom vijeću se neće donositi odluka o lokacijama, nego to je početak široke javne rasprave. Tu će biti upoznati vijećnici i mjesni odbori koji su pozvani na istu tu sjednicu. Ovim putem pozivam i građane grada Opatije, s obzirom da imamo online sjednicu na način da se ona može pratiti video, da se uključe i da pogledaju o čemu se konkretno radi. Naglašavam to iz razloga jer su već pojedinci očito zasluženi, zaduženi, kao se zove, za, neću reći destrukciju, ali prenošenje krivih informacija i plašenje ljudi, već obavili dio svog zadatka, tako da su rekli da se na ovoj sjednici nešto donosi, ne donosi se. To je tek početak u koji će se uključiti i građani i bit će šira rasprava o predloženim lokacijama koju predlaže tko? Struka. Ja sam to vidio prije nepunih 7 dana na svom kolegiju i sada to ide pred vijećnike koji će to vidjeti i jednostavno utvrditi da li to odgovara i normalno to će doći do ljudi i koji će o tome moći debatirati i reći svoje nekako mišljenje. Također, na istoj sjednici bit će riječi, to jest donosit će se odluka o novom ustrojstvu gradske uprave. Kada sam došao na vlast, rekao sam da ću raditi sve transparentno, tako sam napravio i ovo na transparentan i jasan način. To je plod šestomjesečnog rada, komunikacije sa svim djelatnicima. Na kraju krajeva, moj zadatak i zakonski zadatak je podrediti gradsku upravu i presložiti ju na način da bi se ostvarili svi ciljevi koji su dati pred nama, a da bi gradska uprava bolje funkcionirala, da bi se lakše radilo i da bi na kraju krajeva korisnici, naši građani, imali bolje informacije od naše gradske uprave. Ostaje se na 4 upravna odjela, s time da imamo novi upravni odjel, to je upravni odjel za strateški razvoj, europske fondove i gospodarstvo. To je jedna priča gdje sve europske fondove stavljamo u jedan upravni odjel, ne kao sada da su bile u 4 raspoređene. Javnu nabavu također stavljamo u jedan upravni odjel, sa ciljem da to bude objedinjena javna nabava na početku za cijeli grad, a kasnije možda u budućnosti i za gradske tvrtke i za ustanove. Strateški razvoj, to je jasna stvar, vezana je uz europske fondove, vezana je uz planiranja i gospodarstvo koje je jako bitno za nas i sa time mu dajemo dodatni značaj, gdje će se kroz isti upravni odjel pripremati sva dokumentacija, poticajne mjere, osluškivati potrebe gospodarstva i na taj način biti bliži našim poduzetnicima u cilju boljeg razvoja grada i boljeg funkcioniranja. Tko će biti na čelu tog odjela, se već zna? Na čelu tog odjela se ne zna, jer će se tek raspisati natječaj, javni natječaj, sve biramo putem javnog natječaja, za to će se izabrati pročelnik
i kažem, ponavljam, sve je napravljeno i na kraju krajeva usklađeno sa sindikatom. Zato se radi o velikom radu gdje se komuniciralo gotovo sa svim djelatnicima, da vidimo njihove preferencije, kako, na koji način možemo presložiti i poboljšati rad gradske uprave. Također, na istoj sjednici bit će riječi, tj. Donese se odluka o finansiranju modernizacije javne rasvjete LED tehnologijom, koje će ujedno dodati i veće uštede, a financirat će se izuzetno povoljnim uvjetima HBOR-ovog kredita. Financiranje je bilo prije 2 godine na drugi način posloženo, presložili smo ga samo sa jednim i osnovnim ciljem da naše komunalno društvo brine o održavanju te rasvjete. Jer ako se oslonimo na neku tvrtku u sljedećih 10 godina, a ona se može na natječaju javiti iz bilo kojih dijelova Hrvatske, a i šire, onda kada imamo kvar na nekakvom rasvjetnom tijelu, to može potrajati, a ovako ćemo biti puno brži. I na kraju, tu je isto i odluka o sufinansiranju financiranju boravka djece u drugim dječjim vrtićima. Ona se odnosi, ona je nadogradnja priče koja se tiče kako zbrinuti onih 28 djece koji se nisu uspjeli upisati u jasličke skupine, a razlog osnovni je taj što nisu ispunjavali uvjete, a neki će uvjete steći tokom godine. Uz jednu jasličku skupinu koju pripremamo i nadamo se sa 1.9. da će biti sve spremno, znači dodatno, imamo još program dadilja i ovaj program koji donosimo, tako da stvarno svih zbrinemo.